Danu veliki broj hrvatskih navijača je privučen kvalitetom ovog susreta, jasno i željom da daju podršku našoj reprezentaciji. Evo iz Zagreba, jučer malo kiše, danas savršeno. Dobro je. Prognoze su, ja mislim, vrlo dobre danas. Minimum tri boda. Nismo nikad od Italije izgubili, nećemo ni izgubiti danas. Obitelji. I cijele grude i Hercegovini i danas za tri boda. Mi Hrvati! Mi Hrvati! Ali njih dva moraju pozdraviti žene, to je najbitnije. Ima moju ženu koja je sinoć i preksinoć popila sve što sam imao, što sam ostavio kući. Je. Jel sve ne znaju da ste u Milanu? Ba, znaju. Šta znači ako ne znaju? Uboj! Uboj! Zenarod sol! Došli smo iz Mannheima. Kakve su prognoze ovdje? Što očekujete u Milanu? Očekujemo da ćemo pobijediti 2-0. Bježite ljudi, da postoji nada, jer ovdje igra Hrvatska! Ale, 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 ale.